Evo, draga braćo i sestre, dragi prijatelji, velika mi je radost i zadovoljstvo sve vas pozdraviti koji ovo sada izravno gledate i svi vi koji ćete ovo kasnije gledati u vidu snimke, bilo na našem YouTube kanalu, bilo na našem Facebook profilu.
Dakle, još jednom srdačna dobrodošlica na ovaj poseban biblijski govor sa naslovom Čovjek patnje. Za sam početak ćemo pjevati jednu prikladnu pjesmu, nakon koje ćemo se pomoliti. Pjesma nosi naslov Volim da kažem svakom što Isus učini i meni uvijek stvarno zadovoljstvo i radost da podijelim sa svima onima koji imaju uho da čuju ono zašto ja vjerujem i znam da je istina i dakle zašto zapravo živim. Dakle, pjesma sa naslovom Volim da kažem svakom. Toj budućoj slavi kažem
starobim mladom, o Božjoj ljubavi. Ja se ispričavam zbog zdravstvenih problema, ali kao što kaže pismo, nijedno iskušenje vas nije zadesilo osim ono koje je uobičajeno za ljude, tako da moramo trpjeti i na taj način. Pomolimo se. O Bože i Oče naš Jehova, neka se sveti Tvoje veličanstveno ime, Kralju svetih, Kralju vjekova, Kralju naroda. O kako je veličanstveno ime Tvoje, Bože naš. Što si Ti učinio? Koja je to žrtva, Bože, Oče naš? Ti si dao svog jedino rođenog sina da se utjelovi. Logosa, koji je bio Tvoja riječ, Tvoj zastupnik na nebesima, da postane čovjekom, da umre okrutnom smrću na križu, da okusi smrt za svakoga. Isuse, i Tebi se, Isuse, obraćamo, koja je to velika žrtva koju si Ti učinio. Nado cijelog svijeta, cijeli svijet, cijelo stvorenje, sa napetim iščekivanjem očekuje objavljivanje sinova Boži. Zbog te molimo, Oče naš, neka dođe Tvoje kraljevstvo i neka bude Tvoja volja kako na nebu, tako i na zemlji. Neka i ova poruka sada iz Tvoje riječi koja će ovdje biti izrečena bude izvorom utjehe, ohrabrenja svim klonulim dušama, svim neutješnim, svim obezhrabrenim, svim očajnim, svima koji su na rubu, Oče, da čak odustanu od svega. Neka ova istinska poruka nade iz Tvoje žive riječi oživi u njima živu nadu putem uskrsnuća Isusa Krista, koji je zaista uskrsnuo, koji je zaista okusio smrt za svakoga i otvorio novi živi put. O, jednoga dana će cijeli svijet znati istinu o toj otkupnini za sve. A sada to mogu samo oni koji imaju uho da čuju. Takvih nema još mnogo, ali mi te molimo, blagoslovi naše napore, da pronađemo te zadnje, ta zadnja zrnca pšenice i da ih požanjemo i spremimo u Tvoju žitnicu prije nego što započne iduća faza Tvog plana. Sada molimo za Tvoj sveti duh i za blagoslovi riječi koje će biti izrečene. Molimo Te to sve sada, Oče, u ime našega spasitelja, ženika, kralja i žeteoca, Isusa Krista. Amen. Dakle, naša tema glasi čovjek patnje. Mi ćemo za sam početak, ja vas molim, otvoriti zajedno tekst u knjizi proroka Izaije, 53. poglavlje, 3. redak. To je zapravo ključni tekst ovog biblijskog govora. Dakle, Izaija, 53. poglavlje, 3. redak. I tu stoji. Prezren je bio i odbačen od ljudi, čovjek patnje i upoznat s tugom, i kao onaj od koga lica svoja sakrivamo. Prezren je bio i cijenili ga nismo. Gospodin Isus, poslan od Boga, bio je razočarenjem, posebno Židovima, koji su očekivali slavnog i moćnog kralja. Ali naš gospodin došao je kao čovjek patnje,
i upoznat sa tugom. Baš kao što kaže drugi redak ovdje isto u 53. poglavlju Izaije, njima je on izgledao kao jedan nježni izdanak koji nikada neće napredovati. Oni su priznali da je on bio iz Davidske linije, Davidove linije, ali su ga smatrali da je jedan u stvari od jednog od korijena Davidovih koji je izgubio svoju vitalnost, svoj život. Oni su razmišljali o njemu, dakle, kao o korijenu iz suhe zemlje, kao što kaže ovdje isto drugi redak, korijen iz suhe zemlje, iz dakle kojega nikada neće izniknuti nada, moći i slave i veličanstva i časti kakve su oni očekivali da Mesija treba imati. U njemu oni nisu vidjeli lik vojnika, generala, koji se hvali sa svojom moći, svojom snagom, svojom božanskom podrškom i tako dalje. Oni su ga se stidjeli, posramili su ga se, skrivali su svoja lica od njega, također. Bio je prezren i od Rimljana i smatran nedostojnim ikakve posebne pažnje. To nevjerovanje je došlo uz cijenu. Da, uz cijenu. Oni su, naime, platili skupu cijenu. Kako? Pa zbog tog njihovog nevjerovanja su izgubili korist od njegove mudrosti, učenja i moćnih djela. Patnja, tuga. Kao što kaže peti redak ovdje u Izaiji 53. poglavlje. On je bio izranjavan zbog prijestupa naših. Bio je izudaran zbog nepravde naše. Nad njim je kazna bila zbog našega mira. I njegovim modricama mi smo ozdravljeni. Njegovo vrijeme je, dakle, bilo došlo tada, te noći 14. Nisana 33. godine naše ere. Isus je naravno bio jako dobro svjestan unaprijed, dakle, tih mračnih događaja koji su se sada približavali, bili su netom pred njim. Učenici opet, s druge strane, oni nisu u stvarnosti shvaćali što se doista približava. Premda je on njima rekao i najavio. Vidite ovdje, ako me u vašoj Bibliji pratite, ako otvorimo zajedno Matej 26. poglavlje. Dakle, Matej 26. poglavlje. 38. i 39. redak. Tada im je rekao, duša mi je vrlo žalosna, sve do smrti. Vidite, čak i kad se molio svojim srcem je vapio ocu prema 39. retku, oče moj, ako je moguće, neka me mimoiđe ova čaša. Zašto je izrekao te riječi? Znam da mnogi postavljaju ta pitanja. Jeste li dobili odgovor na ta pitanja? Da li Isus te riječi izgovorio
zbog tjelesne patnje koja ga je očekivala, pa se toliko užasno bojao svega toga kroz što je morao proći. Ili je to bila možda u pitanju ta optužba da je on bogohulnik, da je zločinac, onda ismijavanje, sramni način izvršavanja, znate, te kazne. Ne znam da vam je poznato, inače Rimljani su one koji su pribijali na križ, pribijali gole. Obično se ne prikazuje Isusa golom, ali u stvarnosti ne bio gol na križu. Da li može zbog toga, znajući sve to, Isus je znao što ga čeka, da li je zbog toga izgovorio ove riječi? Vidite, naš gospodin je bio u potpunosti obaviješten unaprijed što se tiče prirode i načina svoje smrti. On koji je bio aktivan u samom svanuću stvaranja prije nego što je i sama zemlja, planeta Zemlja postojala, koji je vidio kada su bili polagani temelji zemlje i koji se je radovao sa svim nebeskim vojskama, također je i svjedočio tragičnom padu u grijeh zemljinih stanovnika. On je tada bio riječ na grčkom logos, koji je, dakle, djelovao za svemogućeg, za stvoritelja. Prenosio je, dakle, njegovu riječ drugima, tako da sigurno da je i ova proročanska poruka Izaiji, koju smo na početku čitali, u uvodu ovaj govor zapravo on prenio, dakle, tu proročansku poruku Izaiji, koja je, dakle, govorila o tom čovjeku patnje koji treba umriti za svijet. Riječ je došla na zemlju, postala je, znači, tijelom u osobi Isusa Krista, i on je znao za sebe da je on taj čovjek patnje. Takva širina vizije, takvo prosvjetljenje s obzirom na božansku namjeru, mora da ga je na neki način podržavalo kroz te mračne sate getsemanskog iskustva. Apostol Pavle je to prepoznao kada je napisao ovako u poslanici Hebrejima, 12. poglavlje, reci 2 i 3. Znači, otvorimo poslanicu Hebrejima, 12. poglavlje, 2. i 3. redak. Hebrejima 12, 2 i 3. Uprimo pogled u Isusa, autora i dovršitelja naše vjere, koji je zbog radosti što je stajala pred njim podnio križ, pošto je prezreo sramotu, te je sjeo s desna prijestolja Božijeg. Jer promotrite onoga koji je od grešnika podnio takvo protivljenje protiv sebe da se ne umorite i klonete svojim dušama. Nema sumnje da su sram, zatim javno ismijavanje i prezir kao zločinca uvelike doprinijeli njegovoj tjeskobi, žalosti i tuzi. Ali, znate, postojala je, nema sumnje, jedna daljnja kritična briga, veoma kritična briga koju je on imao. Naime, on se brinuo za one koje ostavlja iza sebe. On se brinuo za njih. Vidite, u Ivanu 17.9, dakle, Ivan 17.9 nam skreće pažnju baš na tu misao. On kaže, ja molim za njih, za one koje si mi dao. Vidite, dok je bio sa njima, oni su sačuvali vjeru.
Oni su radosno primili radosne vijesti spasenja i prihvatili su svoj udio u tom, dakle, u toj patnji, dakle, u tom odbacivanju i zlostavljanju od strane svijeta. Oni su, dakle, napustili sve i slijedili ga jer su vjerovali da je on obećani izraelski mesija. Ali kada pastir bude bio uzet, što će se desiti sa stadom? Hoće li stado biti raspršeno? Vidite, unatoč gospodinovom jasnom govorenju njima da se dan sve više približava, činilo se da, vidite, oni nisu u potpunosti shvaćali njegove riječi. I kada je svečana gozba počela, on je nekako na početku te gozbe posebno izrazio dubinu svojih emocija tom posljednjom prigodom. Možemo te riječi zajedno čitati u Luki 22.15. Luka 22.15. Žarko sam želio, pazite, kaže, žarko sam želio jesti s vama ovu pashu prije svoje patnje. I na kraju predavanja koje je uslijedilo, nakon, dakle, tog predavanja koje je, dakle, uslijedilo nakon gozbe, Isus se gorljivo molio, i to podugačka je to bila molitva, imate je zapisano u 17. poglavlju Evanđelja po Ivanu, za te drage koje mu je otac dao, da ih on sačuva od zla, da ih posveti i da ih u određeno vrijeme proslavi sa njim. O, kako negdje su oni bili podstaknuti u svojim dušama tada u gornjoj sobi, kada su se, vidite, odvijali ti povijesni događaji, i vjerovatno da su također osjetili i taj rijedak osjećaj na dolazeće propasti. Pomalo raspršeni, u sebi, zbunjeni, dakle, pogotovo kada su izlazili u noć na putu prema Maslinskoj gori. U Getsemaniju Isus ih je, ako se vratimo opet na Matej 26. poglavlje, dakle, Matej 26. poglavlje, ako se vratimo na to iskustvo u Getsemaniju, on je, dakle, prema 36. retku njima rekao, kaže, sjednite tu dok ja ne odem onamo pomoliti se. Ali znate, stvarno, nevjerojatno koliko su malo oni bili budni i koliko malo su pazili i, dakle, bili svjesni stvarne opasnosti koja je dolazila i s kojim se njihov gospodar upravo te noći suočavao. Tako da su, vidite, oni mogli naprosto zaspati. Jer nisu bili u potpunosti svjesni. Da su bili svjesni, vidite, onda bi vjerojatno kao i on bili budni. Jel? I molili za snagu i za pomoć, ali oni očito nisu bili svjesni toga. I zato su zaspali, dok je on, s druge strane, prolazio svoje getsemanske agonije. Blagi prijekor Petru bio je stvarno opravdan prema retku 40. Što? Niste li mogli jedan sat probdjeti sa mnom? Ali njihove su oči bile otežale. I kada se on, vidite, vratio, našao ih je opet kako spavaju. Počeli se oni pokazati ljudima hrabrosti i nastaviti djelo koje je on započeo. Kako će reagirati na njegovo hapšenje i poniženje, na njegovu smrt
i njen način? Jesu li to bili ljudi sa, dakle, dovoljno odvažnosti i odlučnosti da polože sam svoj život za evanđelje, kako bi propadajući svijet mogao imati spoznaju puta života? Ajme. Uskoro će ga većina od njih napustiti i pobjeći, bojeći se za svoje vlastite živote, i jedan će ga čak se i odreći tri puta. Mora da je Isus bio utješen tijekom svojih umirućih trenutaka umiranja, znači na to mislim kada je umirao, bio bi utješen, naravno, da su svi oni bili tamo, u svakom slučaju, da su svjedočili dovršenju njegove žrtve. To bi ga sigurno utješilo, bez daljnjega. Dakle, da su oni bili tamo, ali oni nisu bili tamo. Sveto pismo bilježi da su bili prisutni samo Ivan i neke od žena koje su ga pratile još iz Galileje. I čini se da je otac izlio za njega čašu gorčine, da ga je stavio, vidite, u tugu. Kao što i piše ovdje u Izaiji 53. poglavlje 10. redak, Izaija 53.10. kaže, ipak se Jehovi dopalo da ga izudara, udario ga tugom. Kako to shvatiti? Kako to razumjeti? Zasigurno da nebeski otac nije mogao gledati, znate, na te scene suđenja i raspeća našeg gospodina i u tome nalaziti užitak, da mu se to dopadne. Pa to sigurno ne. Patnje spasitelja, znate, nije to bilo to što se Jehovi dopalo. Jel? Spasitelj koji je patio, bio je njegov ljubljeni sin na zemlji u ljudskom obliku. Čak vidite, kao i u prošlo vrijeme prije nego što su bili položeni temelji zemlji. Dakle, to je bio njegov sin, kao što pismo kaže u Izrekama 8.30, dakle, Izreke 8.30. Izreke 8.30. Tu kaže da je on bio pokraj njega i da je svakodnevno, dakle, riječ bila užitak njegov, Jehovin. Jel? Dakle, kao personificirana mudrost, sin Boži je sigurno bio siguran u očevoj ljubavi. Ali sada na zemlji, ponižen u očima ljudi, sa božanskog, gledajte, gledišta, krajnja lojalnost i nesebična Isusova žrtva za spašavanje umirućeg svijeta, to je ono što se je Jehovi dopalo. To jeste radovalo njegovo srce. Tako mi shvaćamo onda ovaj tekst koji smo čitali, da se dopalo Jehovi da ga izudara, udario ga tu. Dakle, dopustio mu to iskustvo sa boli i tugom. To je zapravo, vidite, bila priprema za spasiteljevo veliko buduće dijelo pomirenja svijeta sa Bogom, prema 2. Korinčanima 5.19. Da, bilo je ugodno Jehovi, dopalo mu se da ga izudara i da ga udari tugom zbog slavnog ishoda kojeg je imao u vidu. Znatiželjan um mogao bi postaviti pitanje. Što je bio slavni ishod?
U Božjem božanskom planu vjekova sam Isus nije ostao mrtav, nego bio podignut s desna veličanstvu na nebesima, prema Hebrejima 1.3. Njegovi učenici, ti vjerni članovi crkve koja je njegovo tijelo, imaju nasljedstvo sačuvano na nebesima o kojemu Petar piše u 1. Petrovoj 1.4. Dakle, 1. Petrova 1.4 gdje piše, kaže, za baštinu neraspadljivu i neokaljanu i neuvelu, sačuvanu za vas u nebu. Cijeli svijet čovječanstva treba biti oslobođen od osude na smrt, kako bi imali priliku vječnog života na zemlji. U prvoj poslanici Korinčanima, u 15. poglavlju, 21. retku, dakle prva Korinčanima 15, u 21. i 22. retku i 23. čitamo, znači prva Korinčanima 15, 21 do 23. Kaže, budući da je po čovjeku došla smrt, po čovjeku dolazi i uskrsnuće od mrtvih. Jer kao što u Adamu svi umiru, tako će i u Kristu svi oživjeti. Ali svatko u svom redu. Prvine Krist, zatim oni koji su Kristovi kod njegovog dolaska, odnosno parousije, što doslovno znači prisutnost. Mi vidimo božansku mudrost koja je osmislila načine s kojima dobro može pobijediti zlo. Mi vidimo svemoguću moć koja je pokrenula obilježja njegovog plana spasenja. Mi vidimo njegovu nenadmašnu ljubav. Jehovinu nenadmašnu ljubav, jer je bio spreman rastati se privremeno od onoga koji mu je bio svakodnevni užitak, svog jedinorođenog sina, kako bi ovaj umro za grijeh svijeta. Biblija objašnjava da je čovjek zaista bio stvoren na stvoriteljevu sliku i priliku prema 1. Mojsijevoj 1.26 i 27. I da mu je bila data prednost vječnog života, ali pod uvjetom poslušnosti. Ali da je on bio neposlušan i prema tome postao podložen smrti. I vidite, ta smrt, dakle kazna, 1. Mojsijevoj 2.17, pogađa ga jednako kao i dakle životinje, na isti način. Ali vidite, Biblija sada ne ostavlja tu stvar na tome. Nestaje Biblija na tome. Ona nam govori o Božjem suosjećanju, o njegovoj ljubavi i o njegovoj pripremi da spasi čovječanstvo iz grijeha i smrti. Prema Psalmu 103. 13. stih, Ivanu 3. poglavlje 16. i 17. redak i Rimljanima 5.8. Budući da je dakle božanska namjera da jedino savršen čovjek može imati život, Adam i njegova rasa kao nesavršeni grešnici ne mogu imati vječni život nakon što su prekršili božanski zakon. Ali da bi sada dakle zadovoljio hitnost situacije, božanska ljubav je pružila otkupitelja Isusa Krista, koji je prema 1. Petrovoj 3.18, znači 1. Petrova 3.18, koji je pretrpio za grijehe, pravedan za nepravedne, da bi nas priveo Bogu. Bog je, vidite, očitovao svoj karakter na način i u tolikoj mjeri ili stupnju na koje to nikada ne bi učinio, dakle, niti
pred anđelima, niti pred ljudima, da nije dozvolio da grijeh uđe u svijet. Njegova pravda očitovala se je u tom smislu. Pa tako što je naprosto, znači, dozvolio da se smrtna kazna izvršava nad našom rasom proteklih više od 6000 godina. Tako se njegova pravda očitovala, božanska pravda. Božanska ljubav se je očitovala u pripremi učinjenoj, dakle, kroz jednorođenog Sina Božjega, koji je znači bio na nebeskom nivou postojanja, ali koji je, vidite, smatrao radošću da napusti svoju slavu i čast i da postane tijelom, da se utjelovi i da umre za naše grijehe. Prije nego što će božanski plan biti u potpunosti dovršen, Božja mudrost i moć će također biti u potpunosti otkriveni kroz njegovo ophođenje sa grijehom i grešnicima. Kroz zaslugu ili vrijednost Kristove smrti, Adamov prijestup će biti u potpunosti nadoknađen i kazna za Adamov grijeh će biti u potpunosti plaćena pravdi. Prema Hebrejima 2.9 i 1. Ivanovoj 2.2 i sam Adam i svo njegovo potomstvo, koji dakle imaju udjela i imali su udjela u njegovoj kazni, će biti oslobođeni iz dakle smrtnog stanja, iz stanja umiranja, boli, tuge, nevolje mentalne, moralne, fizičke, a koje naravno jeste posljedica izvršavanja smrtne presude. Kroz Isusovu smrt, njegovu veliku otkupnu žrtvu, bila je učinjena božanska priprema, dakle, za budući vječni život za čovječanstvo. Za one od čovječanstva, bit će jasno, svima će biti data prilika. Ali naravno, samo će oni koji će cijeniti prednost i koji će, znači, se suobličiti sa božanskim zakonima i omogućiti si, znači, prednosti koje će im tada biti pristupačne, samo će takvi, naravno, dobiti na koncu vječni život. Ali svi će imati priliku, svi će biti pozvani prema Otkrivenju 22.17. Apostol Pavao nas podsjeća da smo mi kupljeni sa cijenom, visokom cijenom, i potiče nas da slavimo Boga korištenjem naših tijela i umova u njegovoj službi. U 1. Korinčanima 6.20 čitamo te Pavlove riječi. Dakle, prva poslanica Korinčanima, 6. poglavlje, 20. redak. Kaže, jer ste cijenom otkupljeni, stoga proslavite Boga u svome tijelu i svome duhu ili umu, koji su Božiji. Postoji, vidite, u ovome terminologija koja ukazuje na pravnu trgovačku transakciju, samo naravno na daleko većoj i višoj razini. Evanđelska poruka poziva sve da dođu ka Isusu po svom vlastitom izboru, po svojoj vlastitoj slobodnoj volji, i nudi slobodu koju se ne može naći nigdje drugdje. To naravno ne poništava zahtjeve božanske pravde. Sveto pismo koristi nekoliko termina koji su inače u poslovnim ili drugim općenitim upotrebama u našim danima, da ilustrira praktičnu primjenu tog koncepta. Mi ćemo evo samo ukratko razmotriti neke od tih izraza. Baš ovdje smo sad čitali, piše da smo otkupljeni.
na grčkom riječ agorazo. Doslovno značenje je kupnja na tržnici. Znači nešto je plaćeno, nešto je primljeno. Znači razmjena je bila uz dogovor i stavljena je onda u djelovanje. I u ovom tekstu u 1. Korinčanima 6.20 Pavao podsjeća korinsku braću da su oni bili kupljeni i da pripadaju Kristu. U Efežanima 1.14 nalazimo daljnji izraz. Efežanima znači 1.14. Spominje se otkupljenje. Apostol naravno u tom tekstu kaže ovdje koji je zalog naše baštine sve do otkupljenja stečenih na hvalu njegove slave. Dakle, on tu ukazuje na zalog ili jamstvo dato gospodinovom narodu, dakle, koji su bili prema dakle, 13. retku zapečaćeni obećanim Svetim Duhom, sve dakle do dakle otkupljenja stečenih, očito jedne, vidite, šire transakcije koja, dakle, u koju su oni ušli, ali koja nije u potpunosti još dovršena. Evo, to je smisao toga. Pa se onda koristi taj izraz zalog. Onda ima još na riječ prodani, to je u Rimljanima 7.14. Znači, Rimljanima 7.14. Kaže Pavao tu, njegova doktrinarna diskusija u njegovom pismu Rimskoj braći podcrtava ozbiljno stanje, znači, onih pod osudom savršenog zakona Božijeg. Naravno, ukazujući na svoje vlastite slabosti, on govori sa velikim osjećanjem za sve. I kaže ovako, dakle, 14. redak, kaže, jer znamo da je zakon duhovan, a ja sam tjelesan prodan pod grijeh. Znači, naprosto podložan njegovim zahtjevima, zahtjevima grijeha i onda prima njegove neizbježne plaće ili rezultate ili posljedice. Grčka riječ exagorazo u psalmu 49.15. stih čitamo, znači psalam 49.15. stih. Piše, ali Bog će dušu moju od vlasti grobne otkupiti, jer će me on primiti. Znači, otkupiti, na grčkom exagorazo, otkupiti znači u stvari vratiti nečemu čast, vrijednost ili ugled, vratiti nešto znači na čemu je bila hipoteka ili plaćanje obaveze prema The American Heritage Dictionary. Daljna definicija je vratiti posjed ili vlasništvo plaćanjem cijene, ponovno vraćanje u, dakle, naklonost, vraćanje iz zarobljeništva, posebno plaćanjem novcem prema Collins English Dictionary. Korijen značenja na grčkom nadalje ima misao o, dakle, transakciji na tržnici. U Galačanima 3.13 je ta ista riječ, znači korištena ta grčka riječ exagorazo, dakle Galačanima 3.13. Galačanima 3.13 kaže, Krist nas je otkupio od prokletstva zakona. Otkupnina, to je definirano kao oslobođenje osobe za plaćanje zahtijevane cijene. Cijena, znači, koja se zahtijevala ili je plaćena za takvo oslobođenje. Otkupljenje iz grijeha prema American Heritage Dictionary.
Izvorna grčka riječ antilutron ima misao odgovarajuće cijene za nešto ili nekoga ko je oslobođen. Apostol navodi u 1. Timoteju 2, 5 i 6, znači 1. Timoteju, drugo poglavlje, 5. i 6. redak, kaže jer je jedan Bog i jedan posrednik između Boga i ljudi, čovjek Krist Isus, koji je sebe samoga dao kao otkupninu za sve, da bude svjedočanstvo u stanovito vrijeme. Ljudska rasa se je uzalud trudila da se istrgne iz te smrtne kazne. Istina je da su stanje umiranja, boli, bolesti, pošasti, siromaštva, neznanja, moralnog propadanja i tlačenja bili, da kažem, pomalo modificirani i pa u nekom smislu i smanjeni kroz obrazovanje, ljudsku filozofiju, reformske aktivnosti, različite izume, znanstvena otkrića i napore u pravcu društvene dobrobiti. Ali vidite, proces umiranja sa svim svojim užasima i drugim pratećim okolnostima i sama smrt ne mogu biti uklonjeni ljudskom moći. Evo recimo baš u Hrvatskoj nedavno, prije par dana, su znanstvenici uspjeli 10 sati nakon smrti svinje oživjeti njen mozak, ali priznaju da je on i dalje bio klinički mrtav, samo su oživjeli neke njegove aktivnosti. Znači, evo, ljudi pokušavaju, ali dakle, ljudsko moći se ne može dakle, ukloniti sama smrt. Dakle, cjelokupna Adamova rasa je pod grijehom i kaznom za grijeha, to je smrt. I prema psalmu 49. 7. stih, dakle psalam 49. 7. stih, nitko od njih ne može brata svoga nipošto otkupiti, niti dati Bogu otkupninu za njega. Mnogi, vidite, kršćani, premda izjavljuju da vjeruju u Božju riječ Bibliju, ipak poriču da je Isus okusio smrt za svakog čovjeka. A to piše u Bibliji u Hebrejima 2.9. E sad neko od vas će reći, a ko to poriče da je Isus okusio smrt za svakog čovjeka? O čemu vi to pričate? E gledajte kako ću vam to dokazati, da vi ipak poričete neki od vas da je Isus okusio smrt za svakog čovjeka. Znate, neki od vas, bit ću vam otvoren, govorim ovo sa ljubavlju, sa željom da vam pomognem da nastavite rasti u milosti i spoznaji. Neki od vas, vidite, misle da je Isus okusio smrt samo za relativnu nekolicinu, eto, za koju se desilo u ovom životu da je čula za njega, da se pokajala za svoje grijehe i prihvatila ga kao svog spasitelja. I mnogi od vas misle da je ogromna većina čovječanstva, milijarde koje su živjele i umrle u neznanju prije nego što je Isusova krv otvorila novi i živi put, posvećen kroz njegovo tijelo, prema Hebrejima 10, 19 i 20, prije nego je on, dakle, poništio smrt i iznio život i besmrtnost na svjetlo kroz evanđelje, prema 2. Timoteju 1, 10, zajedno sa milijardama koje su živjele i umrle od tada, bez da su ikada čuli ili došli do spasonosne spoznaje o Isusovom imenu, jedinom imenu datom pod nebom po kojem se moramo spasti, prema dijelima 4.12, vi mislite da su svi oni vječno izgubljeni i dakle da se sada nalaze u vječnim mukama. Znam da je tako. Ne može mi niko od vas poreći da u to ne vjerujete. I
ti navodni vjernici ne shvaćaju ispravno biblijsko svjedočanstvo iz 1. Ivanove 4.8 i 16 da je Bog ljubav i da njegovo milosrđe traje zauvijek prema, dakle, psalmu 106. 1. isti. Mnogi od vas, vidite, misle da Bog koji nam kaže da ljubimo svoje neprijatelje prema Luki 6. poglavlje 27. 35. i 36. reda, da on ne čini ono što propovijeda, nego da vječno muči svoje neprijatelje. A od nas traži da ljubimo svoje neprijatelje. Kako sada to povezati? Dok Biblija, vidite, jasno navodi u psalmu 145. 20. stih, psalam 145. 20. stih, da će, kaže, sve opake on uništiti. Biće uništeni, odsječeni, ne mučeni. To znači krajnje, potpuno i vječno uništenje, druga smrt koja je simbolizirana sa ognjenim jezerom prema Otkrivenju 20. poglavlje 14. i 15. redak i 21. poglavlje 8. redak. Bog, vidite, izvršava svoj plan vjekova kao jedan svojevrstan posao, biznis, recimo to tako. Mi zaista se možemo složiti sa apostolovim riječima u Rimljanima 11.33. Dakle, Rimljanima 11.33. gdje stoji: o dubino bogatstva i mudrosti i znanja Božjega. Kako li su nedokučivi sudovi njegovi i neistraživi putevi njegovi. No ipak mi moramo biti poput Isusa u njegove mladosti, zaposleni sa očevim poslom i, dakle, igrati naš osobiti dio u njegovom planu. U hramu, u starosti od 12 godina, sa teolozima zakona, Isus je bio zaokupljen sa time da dobije odgovore na neka svoja pitanja. On je vjerojatno u to vrijeme želio informacije u vezi svog budućeg životnog pravca i tražio je vodstvo, dakle, da vidi što je volja njegovog nebeskog Oca. Istina je, vidite, ono što piše u 5. Mojsijevoj 29.29. 5. Mojsijeva 29. 29. Ono što je tajno pripada Jehovi, Bogu našemu. Ali ono što je otkriveno pripada nama i sinovima našim zauvijek, tako da možemo izvršavati sve riječi ovoga zakona. I nadalje, vidite, mi imamo jamstvo u psalmu 25. 14. stih, psalam 25. 14. stih. Tajna je Jehovina s onima koji se njega boje i njima će on savez svoj obznaniti. Zaista, kako je milostiv naš još uvijek neistraživ Bog, da se spušta na naš nivo, da izražava detalje svojih poslovnih planova u terminima koji su poznati i razumljivi, dakle, najpoštenijem ljudskom umu. On kaže: dođite da se raspravimo zajedno, prema Izaiji 1.18.
otkupna cijena bila je plaćena sa prolivenom krvlju Krista. Prema otkrivenju 1.5, dakle otkrivenje 1.5, on nas je krvlju svojom oprao od grijeha naših. Njegova krv postala je temelj za oproštenje naših grijeha. Ona nam je donijela mir, otvorila nam je put u pomirenje. Naime, u Levitskom zakoniku ili u 3. Mojsijevoj 17.11 čitamo, znači 3. Mojsijeva 17.11 kaže da je krv ona koja pribavlja pomirenje za dušu. Isusova žrtva, njegova krv kupila nas je, opravdala nas je, oprala nas je, posvetila nas je, spasila nas je. Prema 1. Petrovo 1.2, dijelima 20.28, Rimljanima 5.9, Hebrejima 13.12 i dijelima 4.12. Otkrivenje 5.9 u stvari kaže, Otkrivenje 5.9. Dostojan si. Kada je, vidite, Isus se posvetio, napravio svoje posvećenje kao janje Božje, on je, vidite, odustao od svog života, predao svoj život bezrezervno vršenju očeve volje. Da, kao dio Božjeg plana vjekova, zapisanog davno prije vremena, u knjizi, Bibliji, mi nalazimo ove riječi. Dakle, u Hebrejima 10. poglavlje, 7. retku kaže, evo dolazim izvršiti Bože volju tvoju. Sve stvari koje se ti oče prouzročio da budu zapisane u zakonu i u prorocima što se tiče spasitelja čovječanstva. Ja se ispričavam. Sve dakle što si dao da se zapiše što se tiče dakle spasitelja čovječanstva, ja sam ovdje u potpunosti posvećen da to ostvarim. Blagoslov ovih riječi je život, ne tuga. Ne patnja koja je postala općom za sve od kada je raj bio izgubljen, nego život u izobilju. Bez obzira, znate, na pretpostavke evolucionista, Biblija je jasna da smo mi svi djeca Adamova i da mi umiremo. Kao djeca Krista, vječnog oca, prema Izaiji 9.6, ili oca koji daje vječni život, svijet će u stanovito vrijeme, vidite, vidjeti u sebi dokaz tog otkupnog procesa, tog procesa otkupljenja. Kao što je, vidite, sam Isus rekao u Ivanu 10.10, Ivan 10.10, kaže, ja sam došao da imaju život i da ga imaju u izobilju. Vidite. Naravno, posljedice tog koncepta su ogromne i različite. Naravno da se prirodno postavljaju neka pitanja što se tiče praktičnog izvršenja takvog plana. I dok su mnogi od njegovih detalja još uvijek neotkriveni, mi imamo obilno biblijsko svjedočanstvo s obzirom na njegovu realnost. Čitanje
35. poglavlja Izaije, evo kad nađete vremena, čitate 35. poglavlje Izaije, to vam pomaže da si mentalno prikažete, znači, jednu sliku dobrodošlice natrag u savršenost jadne i potlačene ljudske rase, otkupljenih od Gospodina, vizija zaista izlječenja i radosti i vječne radosti. Vidite, u ovo vrijeme, dakle, mi smo sada baš u četvrtak imali Gospodinovu večeru, svi koji smo još preostali od klase zaručnice, klase nevjeste, klase sjemena žene. Ali inače i ovo vrijeme kada drugi slave Uskrs, dakle, i ne znajući zapravo što slave i koje je značenje zapravo svega događa. Neki i ne vjeruju, kažu sedam Uskrs, ne znaju šta uopće to znači. Ovoga. Ali ipak su na neki način, bez obzira na to, evo recimo jučer je bio taj takozvani veliki petak, jel, bile su služene mise i u protestantskim i u katoličkim crkvama, i nekako je ipak bila skrenuta pažnja svijetu na patnju spasitelja, na tu njegovu patnju. On je, vidite, jednom bio prorekao, ako otvorimo Ivan 12.32, Ivan 12.32, on je rekao, kaže, a ja kad budem podignut sa zemlje, sve ću privući k sebi. Vidite. Zaista je istina, mnogi koji ne dolaze u crkvu iz godine u godinu, osjećaju impuls, nekakav osjećaj u sebi što se tiče ove prilike nekako. Ipak ne možemo reći da su ljudi neosjetljivi kad vidite scene patnje i muke. Evo, čak i taj film, recimo, snimljen prije nekoliko godina, Pasija i tako dalje. Da, čak i oni najtvrđi među ljudima i najciničniji, da kažem, mogu biti dirnuti sa osjećajem, dakle, njegovih slabosti. Znajući instinktivno da on ne zaslužuje takvu zloupotrebu. Jel? I može biti da ta žalosna, dakle, tjelesna patnja i mentalna tjeskoba Gospodina Isusa na križu će biti značajan privlačni utjecaj u dobu koje dolazi. Ovdje smo čitali, on će privući k sebi sve, jel? Naime, gdje se, znate, javljaju su osjećanja, gdje se ona pojavljuju, um je onda bolje pripremljen da sluša i da uči. Prihvaćanje razumnosti te pripreme božanskog otkupljenja i naravno, kada se slažemo sa time da otac Adam i njegovo potomstvo mogu biti oslobođeni od smrti, jedino ako jedan drugi savršeni čovjek plati njegov zapravo dug i zauzme njegovo mjesto u osudi, onda jedan čovjek bi mogao pitati pojedinac kako onda Isus može opet živjeti. Pa zar ne bi to onda značilo vraćanje cijene natrag? Ako je on tu cijenu platio svojim životom, ne znači li to onda da se poništava zapravo cijela transakcija? Ne. Iako je Krist zaista bio podignut iz mrtvih, on više nije čovjek. Savršena ljudska priroda, koja je, dakle, bila upotrebljena da se s njom plati naša otkupnina, je žrtvovana zauvijek. U svom uskrsnuću Krist je sudionikom božanske prirode. Duh koji je podignut s desna veličanstva na nebesima, na visinama,
i koji je dakle učinjen uzvišenijim od svih anđela, prema 1. Korinčanima 15.45 i Hebrejima 1.3.4. Nama nije rečeno što se dogodilo sa razapetim tijelom čovjeka Isusa. Božanska namjera ga je očito uklonila sa scene, dakle sa scene njegove konačne patnje, i to je onda ispunilo proročanske Davidove riječi iz psalma 16.10. stih, dakle psalam 16.10. stih, gdje stoji: jer nećeš dušu moju u paklu, odnosno grobu, ostaviti, niti dopustiti da sveti tvoj ugleda trulež. Ja se ispričavam. I stoga se vidite, čini onda samo prikladnim da toliko dragoceni dar, kao što je to bilo, znači slomljeno tijelo gospodina Isusa, bude uklonjeno zauvijek od sve daljnje zloupotrebe od strane zlih i opakih. Isus je sada kralj. Naime, on je čak i prije svog rođenja bio predviđen da bude kralj. U Luki 1.32 čitamo, Luka 1.32, Luka 1.32, tu kaže: on će biti velik i zvaće se sin svevišnjega, i gospodin Bog daće mu prijestolje oca njegova Davida. Kad je još trajala njegova zemaljska služba, ljudi su ga željeli učiniti kraljem, prema Ivanu 6.15 i Luki 19.38. Međutim, njegova prava uloga kralja je još uvijek tada bila budućnost. Kada ga je Pilat pitao, s obzirom na njegov navodni status kralja, Isus nije izravno odbacio tu ideju, ali je nagovijestio da, dakle, njegovo kraljevstvo nije bilo od sadašnjeg poretka ili uređenja, prema Ivanu 18.33-37. Tada je, naravno, njegova kruna bila kruna načinjena od trnja. Međutim, jedan od lopova koji je bio razapet toga dana zajedno sa njim je prepoznao Isusovo kraljevanje i pitao ga je, prema Luki 23.42, dakle Luka 23.42, gospodine, sjeti me se kad dođeš u svoje kraljevstvo, to je rekao Isusu. U Izaiji 32. poglavlje, prvi redak, čitamo, dakle Izaija 32.1. Izaija 32.1. Gle, kralj će pravedno kraljevati. I zatim u Hebrejima u prvom poglavlju, 8. i 9. retku, čitamo, dakle Hebrejima, prvo poglavlje, 8. i 9. redak: Bog je prijestolje tvoje u svu vječnost i žezlo kraljevstva tvojega, žezlo je pravičnosti. Ljubio si pravednost i mrzio bezakonje. Zato te Bog, Bog tvoj, pomazao uljem radosti više nego drugove tvoje. Amen.